Studentski izbori za zborove nisu izbori za pjevačke kvartete, nego za studente koji imaju pravo sudjelovati na sjednicama vijeća fakulteta, imaju mogućnost glasovati na izborima za rektora. Ako izbori premaše 5% izlaznosti, riječ je o presedanu, a studenti se svojski trude pokazati da im nije nimalo stalo do vlastitog glasa i demokracije. Na prijašnjim izborima različite koalicije studentskih udruga pobrinule su se za krađu glasačkih kutija, namještanje izbornih rezultata i kupovanje glasova. Ove godine su se za ekskluzivnu glupost pobrinuli studenti pravnog fakulteta, koji su prekršili pravilnik i zakon o studentskim zborovima. Naime, ista osoba ne može obnašati dužnosti članova povjerenstva ukoliko je kandidat na izborima ili trenutno obnaša dužnost člana zbora. Zbor pravnog fakulteta tvrdi da se ta praksa ponavlja iz izbora u izbore, a studentima prava nije pretjerano stalo da izbori prođu po minimumu demokratskog standarda. Ugovorom između Katoličko-bogoslovnog i Filozofskog fakulteta u Zagrebu, studenti KBFA mogu u studiji religiozne pedagogije i katehetike upisati drugu studijsku grupu na Filozofskom bez polaganja prijemnog ispita. Diplomu završnog studija izdaje isključivo Katoličko-bogoslovni fakultet. Ugovori su potpisani dok je dekan bio Damir Boras, današnji rektor Zagrebačkog sveučilišta, a fakultetsko vijeće tvrdi da nije razumjelo o kakvom ugovoru je riječ, sve dok se studenti nisu pobunili. Prolazna ocjena za studente, a ostali su pali na prijemu. Nastavljamo s proaktivnim studentima Filozofskog, ali ovog puta iz Splita. Njihovom reakcijom poništen je natječaj za dodjelu financija studentskim programima u vrijednosti od 500.000 kuna. Pod pritiskom studenta zbor nije prihvatio prijedlog povjerenstva. Objavljeni rezultati nisu se mogli povezati s udrugama koje stoje iza projekata, nisu napisana niti tražena sredstva, a sve su pratile optužbe studenata o bezobraznom ponašanju splitskog prorektora Borisa Maleša. On spušta loptu na pod pa izjavljuje kako su studenti Filozofskog dika sveučilišta, ali ne objašnjava kako to točno podržava simpozij kritičkog mišljenja s kojeg je pobjegao čim je dao izjavu HRT-u. Studentski pravobranitelj Pasko Tomaš podnio je ostavku nedugo nakon burne sjednice, da bi na kraju ipak ostao na poziciji pravobranitelja pravnog fakulteta. Kada je Tomaš pitao članove povjerenstva kojom logikom je drugi regionalni studentski simpozij društvenih i humanističkih znanosti dobio jednaka sredstva kao turnir u Briškoli Trešeti, oni su odbili odgovoriti. Predsjednica zbora Marina Crnjac nije htjela odgovarati na pitanja jer ispred sebe nije imala dokumentaciju, a žalbu studenti nisu uputili u predviđenom roku. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta u javnoj raspravi pustilo novi prijedlog pravilnika o izvođenju izleta i ekskurzija izvan škole. Ovime se nastoji otkloniti potencijalne malverzacije i pogodovanja u odabiru putničkih agencija. Tako će po novome konačnu odluku o odabiru donositi roditelji. Ukratko, korumpirani profesori i ravnatelji u sprezi s agencijama postaju prošlost i javna tajna s kojom se nadamo više nećemo baviti. Što ste televizora i laptopa dobili, dobili ste. Ali, učenici srednjih škola bi trebali imati pravo odabrati s kojom agencijom će ići na izlet. Roditelji će i dalje imati mogućnost platiti ili ne platiti izlet, a ovako se na mlade prebacuje odgovornost izbora. S time bi se mlade uključilo u sami pravilnik, ali učilo financijskoj pismenosti. Kasnije će svi plakati kako mladi ne znaju ništa o računima, fiskalizaciji i putnim nalozima. Ne trebamo uvesti dodatni predmet financijske pismenosti, nego mlade uključiti u procese donošenja odluka. Koliko ćete često vidjeti prilog o mladim sportašima, a koliko o mladim piscima, pjesnicima i glumcima? Razlika je enormna. I upravo zato nam serije izgledaju poput vječne emisije Krv nije voda. Bilo je na ovogodišnjem Lidranu što za vidjeti i čuti. Od recitala vječne poezije pune patetike do dramskih djela nakon kojih još 3 dana poslije o njima razmišljate. Da to prikazuje našim programima, možda bi društvo izgledalo kulturnije. Upravo zato ćete na Srednja HR moći pročitati sve patetične poezije i novinarske radove kreativaca iz cijele Hrvatske. Da novinarsko stvaralaštvo ne ostane rezervirano samo za srednjoškolsku razinu, pobrinuo se Fakultet političkih znanosti iz Zagreba, koji je tiskao 6. broj studentskog časopisa Global. Časopis možete pronaći u prostorima fakulteta i ostalim sastavnicama sveučilišta. Pozdrav do sljedećeg mjeseca, a u međuvremenu se čitamo dalje. A ako ste srednjoškolac, prijavite se na naš projekt Slagalica. Case Study Competition vrijedan 40.000 kuna.